Bivši učesnik zadruge Miki Đuričić prije tri godine postao je po prvi put otac, a njegova supruga je, kako mediji prenose, sada ponovo u drugom stanju. Miki se tim povodom oglasio na svom Instagram profilu gdje je obavijestio sve svoje pratioce da u njihov dom uskoro stiže beba. Uskoro opet rode u domu Đuričića napisao je kratko Miki sa slikom rode koja nosi bebu. Prisjetimo se, Miki je diskvalifikovan iz zadruge šest, nakon što je odlučio da samo inicijativno napusti imanje u Šimanovcima. Neću da pričam o razlozima izlaska, vjerujte mi da imam dobre razloge što sam izašao. Važno je da sam ja sada došao kući za praznike i da ću Božić provesti sa porodicom. Realiti više nije za mene. Hvala vam još jednom na svemu. Nisam ni ja neka ličnost da ste živi i zdravi. Šta da vam kažem, vidimo se nekad negdje, rekao je kratko Miki nakon svoje diskvalifikacije.